Danas je u Buzetu na Trgu Fontana otvoren 7. festival zavičajnosti koji je ove godine okupio 94 ustanova, od čega 25 dječjih vrtića, 46 osnovnih i 23 srednje škole. U Buzetu su se predstavili srednjoškolci sa svojim projektima na kojima su radili proteklih mjeseci. Srednja škola Buzet i grad Buzet izrazili su zadovoljstvo što su upravo oni domaćini ovog festivala. Svi mi koji već godinama radimo na zavičajnim projektima znamo koliko nam je to bitno i koliko truda, pažnje i kreativnosti ulažemo u taj rad, pa nas posebno raduje što imamo kada i gdje pokazati čime se sve bavimo i koje zavičajne teme istražujemo. Dobrodošli u grad Buzet, osjećajte se ovdje kao doma i budite nam što je moguće češći gosti. Županijski pročelnik za kulturu na otvorenju je podsjetio na osnovnu ideju festivala. A ta osnovna ideja je da sačuvamo ono što je naše i da vama ne bude dosadno. Ja sam uvjeren da sa vašim mentorima radite tokom cijele godine, da ste pronašli teme koje vas zanimaju, da radite onako istraživački od srca kako bi to uvijek trebalo biti. A u razgovoru sa srednjoškolcima uvjerili smo se da su svoje projekte shvatili veoma ozbiljno, kao i da su radeći na njima došli do novih spoznaja i vještina. Štand srednje škole Buje svojim je moderniziranim narodnim nošnjama privlačio najviše pozornosti. Pa naš cilj je zapravo bio upoznati se sa tradicijskim obilježjima narodne nošnje, te smo mi na moderan način zapravo ih reinterpretirali, sašili i napravili. Kako je to izgledalo, cijeli proces, koliko je trajao? Pa u prvoj fazi projekta posjetili smo Etnografski muzej u Pazinu kako bi saznali više o samim nošnjama. U drugoj fazi projekta dizajnirali smo svoje moderne narodne nošnje, naravno i zadržali smo značajke tradicijskih i te smo uz pomoć mentorica šivali naše nošnje. Nakon razgledavanja štandova uz učeničku prezentaciju uslijedila je interpretacijska šetnja Buzetskim starim gradom za učenike. Više o festivalu zavičajnosti pogledajte u nedjelju u emisiji Mali svijet u 17 sati i 30 minuta.